Vezeni most Nasiha Kapidžić Hadžić. Kad jednom dođeš u grad od lišća, da budeš najdraži gost, vidjet ćeš kako obale travne na ruci drže most. Most vezen žicom, svilenom, tankom, u 7 boja tkan. Ogledalo mu zelena rijeka, a ukras sunčan dan. Vjetar ga njiše ko voda čamce, svezane u plićaku. Rojevi svitaca nad njim se pale, pa blista i u mraku. A pod njim čudni orkestar ljeta s 2 cvrčka u duetu. Oglašava se svake noći, ljepši od svih na svijetu. Divnim ga šumorom slave vrapci, prepuni malih snova. Nikomu nije pjevao ljepše od bijelih bagremova. Kada nam dođeš u grad od lišća, da budeš najdraži gost, preći ćeš i ti korakom lakim vezeni vitki most. Uspavanka. Tiha pjesmo išarana paunovim sjajnim krilom, paučinom izatkana, opšivena žutom svilom, tiša nego voda plava, uspavaj mi malog mrava. On je danas pjesmovita, kotrljav zrnca žita. Mala pjesmo ispunjena slavujevim toplim dahom, na usnama zatvorena, obasuta cvjetnim prahom, zažubori poput vrela, nek umorna zaspi pčela. Ona je sred cvjetne paše sakupljala med u čaše. Mala pjesmo uhvaćena na pramenu plavog svoda, tračkom sunca pozlačena od crninog mekša hoda, kao dašak vjetra laka, uspavaj mi mog dječaka. On je danas kao lane pretrčao 3 poljane.